nama vrlo bitnu temu, a to je na koji način se prihvaćaju migranti u Republiku Hrvatsku. To se vrlo često miješa sa drugom temom, a to je sa ljudima koji dolaze popunjavati radna mjesta koja su deficitarna u Republici Hrvatskoj. Ako prošećete zagrebačkim parkovima, pogotovo tamo oko glavnog kolodvora, oko autobusnog kolodvora, vidjet ćete brojne migrante koji leže po klupama u parkovima i primijetit ćete zapravo da o njima niko ne vodi brigu. Dakle, tko tu izdaje dozvole, kako, zašto, govorilo nam se da u ovom hotelu, da će u ovom hotelu biti samo žene i mala djeca, jer svjedoci smo da je tamo bilo i tučnjava, bilo je to sve gradska vlast možemo pokušava zataškati, govore da je to jedan sitan incident, međutim taj sitan incident je rezultirao i kaznenom prijavom za nanošenje teške tjelesne ozljede, bar nam tako kažu mediji. To je važna tema, to je važna tema na kojoj se gube i dobivaju izbori u Finskoj, u Švedskoj, u Njemačkoj. Dakle, to je bitna tema diljem Europe, zato što to je tema koja se tiče suštine, dakle srži društva. Vi na ovaj način, ako puštate ovu situaciju da ide nekontrolirano, vi u vrlo kratkom vremenu mijenjate strukturu društva. To je uvijek opasno. Pogotovo je opasno kada se radi o novim stanovnicima, dakle koji su potpuno kulturno, vjerski i u svakom drugom pogledu različiti. O svemu tome je potrebno da nas ministar unutarnjih poslova izvijesti, da imamo neke informacije. Evo, vi ste dobili vrlo korisne brojke. Koliko ti ljudi, koliko je tu pozitivno riješeno, koliko od tih, koji broj, odnosno postotak od tih ljudi želi ostati raditi u Hrvatskoj, integrirati se, koji želi otići u druge zemlje. Hoće li ih te druge zemlje prihvatiti? Na koji način se naše ministarstvo surađuje sa ministrima unutarnjih poslova partnerskih zemalja? Mi o svemu tome ne znamo. Kažem, potrebno je, mi ćemo kao Domovinski pokret redovito ovu temu pratiti, otvarati tu temu da bi javnost bila izvještena i pravodobno, dakle, informirana što se po tom pitanju radi. I nečinjenja u smislu kontrole i vođenja brige oko tih migranata, dakle, sigurnost građana grada Zagreba je svakako u opasnosti. Što se tiče i samog reda i mira, što smo vidjeli prema broju tučnjava, a i što se tiče sigurnosnog aspekta, dajte, to su ipak ljudi koji su došli iz ratnih zona i koji imaju određene, možda i tu sigurno u jednom postotku ima i vjerskih fanatika, i ta bolnica teško stečeni ugled nekako ipak vrati povjerenje građana koji trebaju. Te kvote, dakle, na ugod radne snage, zapravo nemamo nikakav nadzor, što se događa zapravo.